Nacionalno neovisna, gospodarski suverena, demografski obnovljena, socijalno pravedna Hrvatska na popisu je prioriteta programa Hrvatske čiste stranke prava i Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. U 9. jedinici na izbore izlaze ujedinjene u koaliciju Pravaški kišobran. Posebno će se, istaknuli su u Zadru, zauzimati za zaštitu obitelji kao temelja zdravoga društva, ali i odlučno krenuti obračun s korupcijom u vrhovima vlasti. Razlika između nas i drugih, svi isto govorimo, ali mislim da mi svojim životom svjedočimo ono što radimo. Hrvatska je umorna od kopija od ljudi, Hrvatska je umorna od korumpiranih političara, Hrvatska i hrvatski birači imaju mogućnost napokon birati čestite, odlučne, poštene, one koji će zastupati u Hrvatskom saboru hrvatske nacionalne interese i svoje birače. Biračima u Zadru predstavili su se na sam dan grada. Uz čestitke Zadranima posebno su uputili generalu Anti Gotovini, dobitniku godišnje nagrade grada Zadra. Građani Zadra uvjereni su ujedinjeni pravaši, znače prepoznati zašto mu je nagrada dodijeljena upravo ove godine. Želim im sve najbolje i želim da izađu na izbore i 4. prosinca da zaokruže listu broj 13. To je koalicija HSP, dr. Ante Starčević, HČSP. I mislim da smo zaslužili konačno da pokažemo građanima što znamo i da dokažemo da se politika može voditi i pošteno. Građanima istaknuli su dosta dosadašnje politike koju vode dvije struje iste partije. Vrijeme, kažu, za ljude koji svojim životima mogu dokazati da su odgovorni i odlučni. Sveučilišni profesori, ratni zapovjednici, ugledni političari, obični i pošteni ljudi na listi Pravaškoga kišobrana u 9. izbornoj jedinici poručili su iz Zadra, to i jamče.